Danas je u župi Svetog Josipa u Rankovićima kod Novog Travnika obilježena 80. godišnjica partizanskog zločina nad hrvatskim civilima i vojnicima u Drugom svjetskom ratu. Misno slavlje predvodio je banjolučki biskup monsignor Željko Majić, a komemoracija je započela pobožnošću Križnog puta. Travnik i okolica ubrajaju se među najveća hrvatska stratišta u vrh Bosanskoj nadbiskupiji tijekom Drugog svjetskog rata. Procjenjuje se da su prije 80 godina partizanske snage pogubile oko 2 do 3 tisuće hrvatskih civila, bolesnika i vojnika. Komemoracija je započela križnim putem od župne crkve do lokacije Rije gdje je služena sveta misa. Cijela Lašvanska dolina dolazi, nećemo i ni ostaviti ni zaboraviti, svakim danom i nedjeljom i godinom ovo postane sve više jače i ljudi dolaze običnim danom tu, Boga moli i svijeće pale, ovo je nešto što je sveto i što ne treba nikada zaboraviti. Nikako ne smijemo zaboraviti, ali moramo oprostiti, jer bez oprosta nemamo mirnu dušu, istaknuo je banjolučki biskup Željko Majić koji je predvodio misno slavlje. Moramo živjeti onaj oprost. Ona je snaga oprosta koju je imao sam naš učitelj spasitelj Isus Krist kada je sa križa oprosio svim svojim progoniteljima. Evo, to bi bila na ukratko poruka još da živimo tako, da u sebi razvijamo dar od Duha Svetoga koji će nas onemogućiti, onesposobiti da budemo i mi kadri, ne daj Bože, učiniti zločin, da se više zločin ne događa. Monsignor Pavo Jurišić predvodio je križni put, a kazao nam je kako su partizani na ovome mjestu ubili 370 ljudi, najviše Kuprešaka. Partizani su u ono vrijeme ubili, pobijali one koji im nisu bili tako reći korisni. A oni koji su imali neke zanate koji su mogli biti korisni su ostali na životu, kao što su krojači, kuhari, svi oni koji će pomoći u tom redovitom životu njihove vojske. U znak sjećanja na stradale predsjednica federacije Lidija Bradara, gradonačelnik Novog Travnika Stjepan Dujo, te brojni dužnosnici i građani položili su vijence i zapalili svijeće. Rije su zaista jedno spomen obilježje na koje treba doći i moramo pričati o tome što je bilo, njegovati tu svoju povijest i sjećati je se uvijek. Uvijek mora poslati se poruka mira, oprosta. Naravno moramo poslati poruku da mi ne možemo zaboraviti sve one žrtve koje su dali za slobodu svog naroda, ali trebamo poslati poruku svim generacijama koje dolazi za nas da moramo živjeti, da moramo poslati poruku mira. Ovi zločini, uključujući pogubljenja zarobljenika i civila sa šireg područja središnje Bosne pa i Hercegovine, dugo su bili prešućivani pod komunističkim režimom. Zato se ovom komemoracijom podsjeća na potrebu očuvanja sjećanja na stradale i priznanjem zločina. Sinoć je u crkvu Uznesenja Blažene Djevice Marije u Širokom Brijegu stigla relikvija Svetog Franje. Relikvija je stigla iz Svetog samostana u Asizu, a izložena je u povodu 800. obljetnice stigmi Svetog Franje. Nakon što je relikvija bila izložena vjernicima u Hrvatskoj, stigla je u Hercegovinu. Relikvija je lanena tkanina koja se stavila na ranu Svetog oca Franje na bok kada je zadobio stigme 17. rujna 1224. godine. Fra Zlatko Vlahek ističe kako je Franjina unutrašnjost dobila vanjski pečat i da su rane vidljivi znak suobličenja Isusu Kristu. On je postio, izdvojio se i od braće i od svijeta, otišao na brdo Laverno i tu je zadobio stigme. I tom prigodu je zapravo gospodin ukazao i prvi put je to u povijesti crkve da je Sveti Franjo obilježen upravo onim istim ranama koji je bio gospodin naš Isus Krist. Ova relikvija se smatra relikvijom prvog reda, a prema pisanim tragovima koji su dostupni Sveti Franjo je prvi svetac koji je primio stigme, dar od Boga koji rijetki dobiju. Ima dio tkanine koja je doticala rane Svetoga Franje, a rane su božanskog izvora, Kristove su, iz velike njegove ljubavi prema Kristu. Evo, mislim da je to ne samo čast, evo, možda je poziv svim ljudima da i mi o svojim ranama nekako vidimo to kao dio božanskog puta.
sa velikom ljubavlju. S velikom ljubavlju mnoštvo vjernika je došlo dotaknuti i poljubiti rekvilijar u kojem se nalazi tkanina i krv svetog Franje. Franjevačka obitelj slavi 800 godina od kada je sveti Franjo Asiški na brdu Laverna tijekom mističnog iskustva i susreta s Isusom Kristom koji mu se ukazao u obliku serafa, primio stigme na svojem tijelu, to jest Isusove rane. Ljudi su bliži ranama, ljudi su bliži Bogu i ljudski život prolazi kroz taj proces bolu, rana, liječenja i tako dalje. Tako da ja mislim da Franjinim stigmama i općenito tom događaju njemu kao osobi u ovom slučaju ljudi se osjećaju vrlo bliskima. Evo. To je i ovo putovanje ovih relikvija iz Asiza po Hrvatskoj i ovuda na ovim prostorima dokazao da je to zaista tako. Prije dolaska u Hercegovinu relikvija je bila izložena vjernicima u Splitu, Šibeniku, Sisku, Vinkovcima, Molvama, Zagrebu, Puli i Cresu. Sveti Franjo, primivši Kristove rane, postao je prva stigmatizirana osoba u katoličkoj crkvi.